Dobar dan, evo snimamo treći video Učiti kako učiti za pomoć učenja na daljinu. U ovom videu bavit ćemo se učenjem cijele cjeline, učenjem više lekcija odjednom, lekcija koje pripadaju jednoj cjelini i koristit ćemo mentalne mape kao najmoćniju mnemotehniku, odnosno tehniku pamćenja. Naš cilj na kraju našeg učenja je dobiti jednu ovakvu urednu, prekrasnu mentalnu mapu kao što je ova tu u ovom gornjem desnom kutu. Kada imamo takvu mapu, to znači da je sve gradivo koje trebamo naučiti u našoj glavi i da sve znamo. Tehnika učenja pomoću mentalnih mapa ima nekoliko koraka. U prvom koraku, na komad bijelog papira, u centar treba napisati naslov cjeline koju ćemo učiti. Ja sam ovdje napisala Gorski krajevi Republike Hrvatske jer je to cjelina koju trenutno sada sa svojim učenicima obrađujem. Oko tog pojma centralnog koji smo napisali u centar mentalne mape, ovdje sam samo prikazala kako trebaju izgledati linije koje idu iz centra na koje se pišu neke riječi. Ovdje je važno naglasiti da nema krivih riječi, da su sve riječi dobre, jer nikad ne znamo na koju riječ će nam se neko gradivo i neko znanje naljepiti, odnosno koja će nam riječ pomoći da neko gradivo i neki ključni pojam lakše i bolje upamtimo. Evo ovdje nam je već gotova mentalna mapa sa asocijacijama. Oko centralnog pojma Gorski krajevi Republike Hrvatske nalazi se puno riječi, puno asocijacija koje su učenike asocirale na gorski, na centralni pojam, odnosno na naslov te cjeline. Ove riječi ni jedna nije pogrešna, mi ne znamo koja riječ će nam pomoći što ćemo pomoću nje upamtiti. Aktivnost ne traje duže od 10 minuta, između 5 i 10 minuta, a onda kada zapravo napišemo sve riječi, onda ih trebamo dobro pogledati, pročitati i objasniti si zašto smo neku riječ od tih napisali. Treći korak u izradi naše mentalne mape, odnosno u pripremanju mozga za učenje, zove se pregledavanje. U tom pregledavanju u ruke uzimamo udžbenik, pogledamo u sadržaju gdje se u sadržaju nalazi Gorski krajevi Republike Hrvatske i koliko stranica ta nastavna cjelina obuhvaća. Evo ja sam ovdje napisala udžbenik Naš svijet 4 od strane 142. do 153. Ono što je vaš zadatak je pregledati sve lekcije, pregledati sve slike, fotografije, što piše ispod slika i fotografija, sve riječi koje su masno otisnute, sve istaknete pojmove, sve ono želim znati više i poneko pitanje ispod lekcije. Površno zapravo pogledati jesmo li bili ovim riječima i ovim asocijacijama iz prvog dijela, ovim asocijacijama iz prvog dijela blizu. I što je zapravo još bolje upoznati to što ćemo učiti i tako zapravo gradivo koje ćemo tek učiti povezujemo sa predznanjem. Nakon što smo pregledali u udžbeniku i nakon što smo tu aktivnost proveli nekih 10 minuta, odlažemo udžbenik sa strane i uzimamo neku drugu boju. Ja sam ovdje uzela crvenu i na onu prvu mentalnu mapu u koju ste pisali asocijacije, upisujete sve riječi kojih se sjećate, koje ste zapravo zapamtili u pregledavanju. U mentalnu mapu, kao što sam rekla, upisujete drugom bojom i upisujete riječi ili iz centralnog pojma, ako nemate neku riječ na koju možete vezati, ili, kao što je ovdje primjer, put prema moru, pa sam ja na tu granu nadodala i riječ promet, jer je u gorskom kraju to baš istaknuto u jednoj nastavnoj jedinici. Ili ovdje gdje sam imala u prvoj mentalnoj mapi pojam šume, na njega sam crvenom bojom nadopisala jela i bukva, jer sam u udžbeniku vidjela da su zastupljene šume, jele
i bukve. Sada, kada sam ovaj zadatak odradila, sada ću ove sve riječi koje se ovdje nalaze grupirati na način da gledam koja riječ sa kojom mi odgovara i koja riječ sa kojom pripada istoj grupi, različitim bojama. I sada ću, na primjer, riječ visine, to je riječ koju ću uokviriti, označiti ljubičastom bojom, pa da vidim koje riječi još mogu uz riječ visine. Mogu riječ potok, mogu riječ gorski kotar, mogu riječ planinska klima, mogu jezera, mogu riječ gore, dobro, mogu riječ rijeke, ljubičasto, zavižan, ponornice, hladnoća, Lika, industrija, čisti zrak, snijeg, skijanje, sanjkanje, sela, grudanje, Nikola Tesla, Bor, pakle, Krbavsko polje, Medvjed, nacionalni park, Plitička jezera, put prema moru, planine, mogu, Proplanak, Gacka, to će mi sve biti ljubičasto. Sada ću vidjeti plavom što mogu. Plavom, tu ću zaokružiti jelu i bukvu, pa ću zaokružiti industriju plavom, pa ću zaokružiti čisti zrak, zbog toga što mislim da mi to sve može ići u gospodarstvo, pa skijanje plavom, pa sanjkanje mi isto tu pripada, sela ne, sela ću narandžastom, sela, što mi još može ići u naselja, u sela, selo, mogu mi i stare kuće, nemam zapravo puno oko naselja još, dobro, ali još imam riječi koje mogu ići plavom, put prema moru, odnosno prometna povezanost, nacionalni park, Plitvička jezera, Paklenica, Velebit, Kupus, Krumpiri, aha, ovdje vidim Gospić, to mi ide, to ću zaokružiti žutom kao naselja, Pastrva, ona mi ide u gospodarstvo, Grudanje, također može ići u zimske sportove i u skijanje, tu imam i zato i planine, i goveda, i ovce. Snijeg će mi zapravo ići ljubičastom u prirodno zemljopisne uvjete. I onda još imam zelenu, tu mi ostao mi je Ante Starčević, ostalo mi je pa i Krbovsko polje, jer to smo učili iz prošlosti, Nikola Tesla. I to je to. Zapravo sam obuhvatila sve riječi ili većinu riječi. Aha, još su mi ostali Vuk i Medvjed. Oni će mi ići
Oni mi mogu ići u prirodno-geografske, mogu mi ići, mogu zaokružiti ljubičasto, na primjer, orao. I sada sam zapravo uredila ovu mapu, odnosno omogućila sam da vidim da ja zapravo imam 4 nastavne jedinice u ovoj cjelini, da mi one riječi koje sam zaokružila ljubičastom se odnose na prirodno-zemljopisne uvjete, da one riječi koje su mi plavo se odnose na gospodarstvo, da sam riječi koje mi se vežu uz naselja označila narančastom bojom i da sam zelenom označila kulturne i povijesne znamenitosti gorskog kraja. Stvorila sam mogućnost, odnosno zbog toga što sam sad tako tamo te riječi označila, dobila sam mogućnost da izradim ovu prvu mentalnu mapu, odnosno mapu sa 4 grane, gdje na svakoj grani upravo piše ono što pripada toj nastavnoj jedinici, odnosno naslov. Pa sam dobila prirodno-zemljopisni uvjeti, gospodarstvo gorskog kraja, naselja gorskog kraja i povijesne i kulturne znamenitosti gorskog kraja. U šestom koraku, odnosno u sljedećem koraku, moram doći do situacije da zapravo učim i da sada moram obraditi lekciju po lekciju. Tu u tome će mi pomoći ova prva mentalna mapa neuredna nakon asocijacija i škrabanja, da se podsjetim nekih riječi, ali će mi pomoći i stranica u udžbeniku, pa sam ja sada ovdje i stavila prvu stranicu u udžbeniku, prirodno-zemljopisni uvjeti gorskog kraja. Zadatak je da pročitam tu nastavnu jedinicu, da sa strane naškrabam, kao što smo to radili u filmiću, odnosno u videu Učiti kako učiti 2, ovdje sa strane da imam neke asocijacije. I te asocijacije, zapravo i to čitanje stranice, će mi omogućiti da ovu granu, prirodno-zemljopisni uvjeti gorskog kraja, da ju upamtim, odnosno da upravo napišem da mi se odnosi na podneblje, jedan dio te lekcije, na položaj i reljef, na vode i na biljni svijet. I onda točno iz ove prve mentalne mape ja vidim koje sam riječi zaokružila ljubičastom i koje od tih riječi plus ove riječi škrabanja mi mogu pomoći da ih stavim tu dalje na ove grane, ove mentalne mape, da proširim, pa će mi tu doći još onda tanje grane dalje, koje će mi onda moći pomoći da ovu nastavnu jedinicu usvojim. I tako dalje, radim za sljedeću nastavnu jedinicu, za sljedeću lekciju, opet sa onom prvom mentalnom mapom i sa udžbenikom i sa škrabanjem, dopisujem riječi na granu te nastavne jedinice. Zatim radim za sljedeću naselja gorskih krajeva, ponovo uz pomoć prve mentalne mape i onih riječi i riječi koje sam naškrabala pored nastavne jedinice. I onda za zadnju nastavnu jedinicu, povijesne i kulturne znamenitosti, također koristim onu prvu mentalnu mapu plus riječi koje sam naškrabala čitajući nastavnu jedinicu u udžbeniku. Došlo do kraja. U zadnjem koraku još jednom prelistam sve, vidim mogu li još neke riječi ovdje gdje sam ja stavila upitnike, mogu li još neke riječi dopuniti tu na ova mjesta, ako ne, onda sam naučila i zapravo sve znam. Sada ćemo još jednom ponoviti sve korake koje je potrebno napraviti da bi se nastavna cjelina samostalno naučila. Prvo, najprije treba
u na komad bijelog papira u centar mentalne mape napisati naslov cjeline. Zatim treba asocirati, odnosno ispisati sve riječi koje nam padnu na pamet kada pročitamo tu cjelinu. To onda trebamo sve glasno pročitati i ispričati. Sljedeći korak je pregledavanje u udžbeniku, potom bez gledanja u udžbenik upisivanje u mentalnu mapu drugom bojom, zatim grupiranje riječi koje su istog smisla od istom bojom, zatim izrada mentalne mape uredne, to su nama bile 4 grane, i onda svaka lekcija pojedinačno čitanje plus škrabanje i na samom kraju još jednom pregledavanje i dodavanje škrabotina ako je negdje potrebno. I kada odradiš sve korake u učenju jedne nastavne cjeline, onda si na kraju naučio svo gradivo iz te cjeline koje trebaš znati, razumjeti i primijeniti. Sretno!